Vozeći kroz Mostar mogli ste na križanju ulica Stjepana Radića i Kralja Tvrtka preko ceste primijetiti po dvije cijevaste gumene linije. One se stručno zovu Metro County i služe kao brojači prometa. Zbog analize ih je postavio Građevinski fakultet. Inače, dakle, služi oprema za prikupljanje podataka o prometu, čime bismo dobili točan uvid u prometno opterećenje, zatim potrebne parametre za kalibraciju kružnih raskrižja u BiH, poput recimo vremena čekanja vozila na kružnim raskrižjima, duljini kolone i ostalim potrebnim parametrima. Kružni tok se za sada pokazao kao dobro rješenje, pa će radovi biti nastavljeni u suradnji s gradskom upravom. Postavljeno je dakle na lokaciji nesemaforiziranog raskrižja, prvenstveno radi sigurnosti prometa, jer je prije na ovoj lokaciji dakle bio značajan broj prometnih nesreća. Također, glavni projekat će biti napravljen po principu jednotračnog, dakle, kružnog raskrižja sa trakom za desna skretanja, dakle, bypassom iz smjera sjevera, dakle, gore od tržnog centra Mepas. Otvorit će se, dakle, dvije trake u ulici Kralja Tvrtka i vozači koji skreću desno u ulicu Stjepana Radića, dakle, moći će koristiti bypass bez ulaza u kružno raskrižje. Na ovome križanju ovdje jučer je počela mala promjena u regulaciji prometa, dakle počeo se iscrtavati kako kažu, bypass, to jest traka koja će omogućiti ne uključivanju kružni tok, nego izravni prolazak u ulicu Stjepana Radića. Građevinski fakultet naravno radio je i mnoge druge projekte regulacije prometa, a sigurno u Mostaru i ostalim gradovima ima dovoljno kritičnih čvorišta koje još treba riješiti. Prometnice su žile kucavice svake urbane sredine. Uz ostale karakteristike, njihov cilj je što bolja povezanost i protočnost. Kružni tokovi su trend u Europi i kod nas. Kao takvi, uz dobru prometnu kulturu, čine jedno od najboljih rješenja u regulaciji prometa.